Premijerka Ana Brnabić, državljanka Hrvatske, opisala je Vučićeve zločine koji su njoj poznati. Ona je spremna da kao i ministarka pravde utekne posle izbora. Ana je smrtno uvređena što je njena partnerka sa kojom se venčala u Sjedinjenim državama i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi pred Patriarhom Porfirijem pobegla sa sinom kojeg Ana smatra svojim detetom sa bratom Dritana Abazovića u Ujedinjene Arabske Emirate. Ona je tražila od Vučića objašnjenje za bekstvo koje je od nje napravilo smrtno uvređenu osobu. Aleksandar voli da prlja ljude, pa i one koji mu verno služi. Ali to će doći uskoro na naplatu. Bliži se i taj trenutak. Osim Bratislava Gašića, kojeg je Aleksandar pokušao da ponizi. Kroz taj program prolazi i Igor Mirović koji nikada nije zazirao od malog kako se on obraćao Vučiću. Mirović ima jak uticaj u Vojvodini jer nije koristio manire bivših radikala. Osim na jugu Srbije, Nišu, Kruševcu i Beogradu, Vučić gubi glasače u Vojvodini. Strah je zavladao među tužiocima i sudijama koji su okrvavili ruke. Đilasova grupa računa da preuzme ove tužioce i sudije kao svoje sluge. To će teško ići jer su podaci o zločinama ove pravosudne hobotnice podeljeni kandidatima za narodne poslanike drugih opozicionih stranaka, koji su svesni da bez temeljnog čišćenja pravosuđa od Vučićeve mafije i one koju je iza sebe. Ostavio Đilas, Srbiji nema spasa. Političke partije koje učestvuju na izborima za novi parlament morale bi da bez odlaganja iznesu program rušenja mafije u pravosuđu. Treba imati na umu podatak da u Srbiji, prema Forbes, ima 48 dolarskih milijardera i 35.000 dolarskih milionera. Ako se oni ne razlaste, Srbija će konačno nestati kao država demokratska stranka udarila je temelj partijskom pravosuđu koje je Vučić učinio svojom desnom rukom u obračunu sa građanima, stvarajući narkokartele, trgujući migrantima, oružjem, pranjem novca i korupcijom kao najjačom privrednom granom. Nažalost, nije dovoljno samo smeniti glavne tužioce i predsjednike sudova. Veći broj delilaca Pravde je nepopravljivo svoju ulogu shvatio kao služenje vlastima, ma kakva ona bila. Nakon izbora većina tih zlotvora potrčat će u političke stranke nudeći svoje usluge. Stotine građana završilo je u zatvoru, u zatvorskoj bolnici ili na groblju jer su ih kurtizane iz sudova osudile sljedeći svoj osjećaj da će se njihove odluke cijeniti od strane izvršne vlasti definitivno treba iz zgrade suda iseliti tužilaštva i da tužioci budu stranka u postupku a ne kao oni koji presuđuju umjesto sudija teško će se razbiti kumovske veze ispreda sudija pojedinih partijskih advokata sudija i policije Tužilaštvima treba pripojiti određen broj policijskih inspektora koji bi postupali po nalogu tužioca i tako spriječili u nedogled postupanje policije po nalogu tužioca za prikupljanje potrebnih obavještenja. Izbor tužilaca, sudija i predsjednika sudova morao bi biti javan. U devastiranoj Srbiji visoki savjet sudstva i državno veće tužilaca, lako je privatizovati. Nikakva ustavna rješenja ne znači ako mafija progura svog kandidata za člana Visokog savjeta sudstva ili tužioca, pa se pozivamo na nezavisnost sudija i tužilaca. Narodna skupština Srbije bi, prfeko odbora za pravosuđe, trebala da vrši uvidu pritužbe građana i tako spreći da bolesnici i smutljivci dele pravdu. Jer su njihov izbor platili ljudi koji su s one strane zakona. A ovo je slučaj Crne gori. Sve dok je Depjes i njen lider vladao Crnom Gorom, bilo je nezamislivo izvesti pred sudska veća ljude iz izvršne vlasti. Izborom nezavisnog tužioca za organizovani kriminal uhapsilo je za početak zamjenika tužioca za organizovani kriminal. Iza rešetaka su stavljeni bivši direktori Crnogorske policije Veselin Veljović i Slavko Stojanović kao i dvojca visokih rukovodilaca tajne policije. Ipak je ovo mršav učinak. Niko od ljudi sa državnim uticajem nije pozvan ni na saslušanje. U Crnoj gori je ubijeno, po nalogu najviših državnih funkcionera, kao i u Srbiji, stotine građana. Isto kao i u Srbiji, vlast je zavadila suparničke grupe i koristila ih za svoje interese i ciljeve. Novinaru magazina Tabloid jedan od policajaca je rekao da je video kako ubica Gorana Žugića, svojevremeno savjetnika Mila Đukanovića, ulazi u kola konzulata Američke ambasade u Podgorici. Hoće li se to desiti promjenom vlasti i u Srbiji, Zašto za Balkan ne važi dosledna primjena zakonitosti kao osnovnom načela svake pravne države? Sa Hrvatskom Srbiju i Crnu Goru deli granica, ali sa one strane narkobosovi, ubice i kriminalci nisu pod. Diktator je malo nervozan. Nenad Stefanović je zaveo diktaturu u Beogradskom višem javnom tužilaštvu. Ali i sam je svestan da se tome bliži kraj. Tužiteljke Bojana Savović i Jasmina Paunović su se nedavno javno suprostavile Stefanoviću, koga su optužile da krši zakone i propise. To je ohrabrilo i druge tužioce da dignu glavu i pruže otpor Stefanovićevoj samovolji. Koliko su ozbiljni sukobi u višem javnom tužilaštvu, vidi se i po tome da se Stefanoviću suprostavila tužiteljka Željka Nikolaidis, koja mu je dojuče bila najbliža saradnica i specijalista za utjerivanje straha u celom tužilaštvu. Međutim, čim mu se zamerila, Stefanović je izvršio pritisak na Nikolaidisovu, pa je bila prinuđena da zatraži razrešenje s funkcije rukovodioca Odeljenja za korupciju višeg javnog tužilaštva. Protiv Stefanovića su ustali svi tužioci koji, koliko toliko, drže do zakona i ličnog dostojanstva. Podršku mu daju samo kadrovi koje je pozajmio iz osnovnih tužilaštava. Zloupotrebom pravilnika Stefanović je podnosio lične zahteva za prebacivanje određenih tužilaca u više javno tužilaštvo. Za to je tražio i dobijao dozvolu Republičke javne tužiteljke Zagorke Dolovac. Tako je stvorio bazu koja mu i danas pruža podršku. U toj grupi se nalaze mnogi kompromitovani tužioci, uključujući i Viljanu Komnenović koja je podnela obskurni optužni akt protiv Milovana Brkića, glavnog urednika magazina Tabloid. Stefanović i Komnenovićka su sarađivali u trećem osnovnom tužilaštvu u Beogradu. Stefanović je i tada bio nezadovoljan njenim profesionalnim sposobnostima, Njihove kolege i danas pričaju kako je Stefanović, besan zbog njenih propusta u jednom postupku, registrom sa sudskim spisima gađa o Komnenovićku. Na sreću, pogodio ju je u glavu, pa nije povredio nijedan vitalni organ. Ipak, Stefanović ju je doveo u više javno tužilaštvo, rukovođen stavom, ona je glupa, ali poslušna, bit će od koristi. Komnenovićka je opravdala takvu njegovu procenu. Na Stefanovićevu žalost, posljednjim izmenama pravosudnih zakona ukinuta je mogućnost višeg javnog tužioca da pozajemljuje podobne kadrove iz nižih tužilaštava, koji su avanzovali na njegov lični zahtev bez ikakvog konkursa. Uskoro ističe rok za sve tužioce koje je Stefanović doveo u više javno tužilaštvo, koji će morati da se vrate u matično tužilaštvo. Zbog toga je Stefanović u panici zna da će tada ostati bez većine u višem javnom tužilaštvu. Stefanović više ne može da prikriva nervozu. To se vidjelo i pre nekoliko dana, kada je upao u kancelariju u kojoj se nalazilo nekoliko tužilaca. Histeričan kao uvređena tinejđerka. Viši javni tužilac je počeo da galami i rasteruje kolege, zabranjujem sva okupljanja. Šta radite ovde, Spremate puć. Gubite se na svoja radna mesta. Tužioci su se zaista razišli, nisu stigli ni da mu objasne da su se sastali samo da bi se dogovorili kakav rođendanski poklon da kupi jednom kolegi. Stefanović ima ozbiljnih razloga za nervozu i paniku. S obzirom na sve okolnosti, neće moći da ga uteši ni njegov topli drug Vulin. Milovan Brkić se od 13. septembra nalazi u kućnom pritvoru jer je apelacioni sud ukinuo presudu i vratio postupak na ponovno suđenje, a pritvor zamenio zabranom napuštanja stana. Tužilac Ljiljana Komnenović je u vremenu, postupajući po nalogu apelacionog suda, naložila da se u svojstvu građanina sasluša urednik Outube kanala Srbin Info koji je potvrdio policiji, a i u posebnom dopisu braniocu Milovana Brkića da je snimak razgovora Brkića sa građaninom sačinio jedan od bivših saradnika telefonom i da Milovan nije znao da ga snimaju. Ali, sud ide dalje. VHF predsjednika suda Dragan Milošević drži Milovana Brkića i dalje u kućnom pritvoru. To će izgleda potrajati sve dok Milovan ne umri. Srpski sudovi još donose presude u ime naroda. I uglavnom, protiv naroda, odnosno običnih građana, koji ne pripadaju gornjoj strukturi društva, niti organizovanim kriminalnim grupama koje drže na vezi i japanaži veći broj sudija i državnih tužilaca. Za razliku od državnih tužilaca, koji svojim zamjenicima mogu da izdaju obavezujuća uputstva, sudije su potpuno samostalne u svom radu i odlučivanju. Nažalost, najveći broj delilaca pravde tako se i ponaša v nasilno, priprosto, ne poštujući zakonitost ni javni moral. Za tužioce i delioce pravde u Srbiji birani su podobni i prepodobni, loši studenti i još loši ljudi. Sprega izvršne vlasti, tužilaca i sudija zasniva se na korupciji i kriminalu, ali i ličnim perverznim skolonostima po istom principu, kao što su u predsjedništvu i vladi Srbije dovedeni mnogi homoseksualci, oni su postavljeni i na rukovodeća mesta u tužilaštvima i sudovima. Kada bi u Sjedinjenim državama deklarisanom pripadniku gej populacije uputili u vredljivu poruku ili mu uskratili neko građansko pravo, čekala bi vas osuda ali u FBI postoji posebno odeljenje koje se bavi pripadnicima ljudi na vlasti koji obavljaju javne ili državne funkcije i kriju svoju seksualnost. Agenti FBI ih hvataju po javnim toaletima, po iznajemljenim stanovima. Uhvaćeni na delu, oni se odmah izvinjavaju svojim porodicama i građanima i napuštaju javnu funkciju i položaj. U Srbiji i populacija je na skoro svim ključnim državnim funkcijama. Osim predsjednice vlade u ostavci Ane Brnabić, svi ostali kriju kao zmija noge svoju seksualnost. Počevo od predsjednika Srbije pa do većeg broja ministara sudija. Vazelinska povezanost zgazila je i srpsko pravosuđe. Ovih dana na videlo je izašla povezanost višeg javnog tužioca u Beogradu Nenada Stefanovića i doskorašnjeg direktora bezbednosno i informativne agencije odnosno BIA Aleksandra Vulina. Tužilac Nenad Stefanović je čovjek koji bi morao biti priveden pravdi. Uz Vulinovu podršku kao zamjenik višeg javnog tužioca Nataše Krivokapić, Stefanović je osnovao udruženje javnih tužilaca i sudija. Udruženje se preko njegovih usta svakodnevno oglašavalo zahtevajući progon tužilaca i sudija koji nisu sprovodili Vučićevu politiku. Stefanović je tražio hapšenje novinara, a najčešće glavnog urednika magazina Tabloid. Tužioci i sudije imaju različite uloge u procesnom pravu. Tužioci su stranke u sporu, kao i optuženi, te njihovo zajedničko istupanje je nedopušteno. Zahvaljujući svojoj emotivnoj vezi sa Aleksandrom Vulinom, ministrom unutrašnjih poslova, pa potom direktorom BI je Stefanović je postavljen za glavnog tužioca višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Narodni poslanik Miroslav Aleksić je za govornicom Narodne skupštine Srbije iznao podatak da je tužilac Stefanović od agencija koje se bave prodajom nekretnina tražio stan za pola miliona evra da kupi svojoj majici. Kada je Aleksandar Vulin optužen da je kupovao stanove i vilu na Dedinju, pravdao se da mu je novac poslala tetka iz Kanade. Tužilac Stefanović se nije ni pravdao, iza njega je stajao i ležao gospodin Vulin. Koliko je Stefanović privatizovao glavno tužilaštvo u državi, govore svakodnevni slučajevi o kojima se obaveštava javnost. Tužilac Stefanović je više od polovine tužilaca doveo iz drugih osnovnih tužilaštava bez izbora državnog veća tužilaštva. Njih je postavio na mesta rukovodilaca odeljenja u tužilaštvu. Međutim, padom Aleksandra Vulina poljuljan je i status tužioca Stefanovića. Srpska policija raspolaže sa zadokumentovanim dokazima o najtežim Stefanovićevim zloupotrebama, uzimanje novca i zloupotrebi tužilačke funkcije. Dve nedelje nakon što su uhapšeni sinovi zvezdana Terzića mešetara u futbalskom poslovanju zbog prebijanja jednog futbalskog menadžera sa prelomom lobanje, tužilaštvo je tražilo ukidanje pritvora. Jedan od zvezdanovih sinova zaposlen je u BIA bez ispunjavanja zakonskih uslova jer je protiv zvezdana vođen pred Višim sudom krivični postupak zbog finansijskih mahinacija sada već bivši direktor tajne policije Snabdeva Stefanovića i njegove saradnike Kokainom, koji je zadržao od zaplene policije dok je bio ministar policije. Veći broj tužilaca iz višeg tužilaštva u Beogradu javno obznanjuje kriminal glavnog tužioca Stefanovića. Javnost je samo delimično upoznata sa kriminalnim radnjama i zloupotrebama tužioca Stefanovića. Sve istrage policija sprovodi isključivo uz dozvolu, po nalogu ili uz saglasnost tužioca. Stefanović je naredio zamenicima da ga odmah obaveste o istragama za čije sprovođenje policija traži saglasnost tužilaštva. Tužiocima izdaje uputstva da maltretiraju policajce, da ih detaljno obaveštavaju, usmeno o prikupljenim dokazima da ne ostaju tragovi. Onima koji su predmet istrage, Stefanović šalje emisare, tražeći novac. Prave se nagodbe. Bivši direktor BIA tipovao je taj kune koji nisu pod zaštitom braće Vučić, a prikupljene dokaze Stefanović je koristio da ih ucjenjuje Direktor BIA je prikupio dosta novca koji u inostranstvo iznosi njegova supruga, koja je u bliskim odnosima sa Vučićevom službenom ženom Tamarom. Dosije Aleksandra Vulina, dok je bio ministar unutrašnjih poslova, prikupio je Marko Parezanović, visoki funkcioner BIA, koji je na tom mestu ostao i nakon postavljenja Vulina na mesto direktora BIA i direktor nije ostao dužan. Njegovi ljudi koji je iz NUPIA doveo u tajnu službu, prikupili su podatke o rasprodaji dokaza iz arhivskih fondova koje je Parezanović koji slovi za proruskog čovjeka tajne policije preko žene Monike koja je lekar u a Predaje kumi Maji Popović, ministarki pravde koja je hrvatski državljanin. Ministarka pravde u ostavci Maja Popović je u problemu. Ona još drži na uzdi republičkog tužioca Zagorku Dolovac, njena kuma Jasmina Vasović je predsjednica Vrhovnog suda Srbije, suprug Rastko Popović je zamjenik predsjednika apelacijonog suda u Beogradu, a sudija Dragan Milošević je vršilac funkcije predsjednika Višeg suda u Beogradu. Vučićev kartel je u problemu. Aleksandar Vulin još rukovodi Sabija, Bratislav Gašić je ministar unutrašnjih dela. Ali... Svesni da je vrijeme SNS kartela prošlo, veliki broj pozicioniranih službenika BIA, VBA i MUPA traže vezu sa strankama koji su se kandidovale za izbore. Nude podatke o Vučićevom kartelu, uvjereni da će tako sačuvati položaj najkvalitetnije podatke dobija Srđan Milivojević jer je pokazao da ume da čuva izvore i one koji su mu te podatke dostavili, a oni su verodostojni. On je i kandidat ds u koaliciji Dragana Đilasa. Demokratska stranka je iza sebe ostavila još tužilaca, sudija i ljudi u organima sili. Pravo suđe je do te mere privatizovano u rukama je malog broja ljudi. Braći Vučić je važno da služi njihovim interesima, a za građane ih nije briga. Vučić je rješenje za loše ocene za rad u pravosuđu i poštovanju prava, pokušao da reši podmićivanjem europskih zvaničnika. Ali, ni to više nije spasonosno rješenje. Vučić od svojih milionera traži da plaćaju zaštitu koja izostaje. Zbog problema koje imaju europske države i njihove službe. U Hrvatskoj je prošlog mjeseca po nalogu tužilaštva Europola pohapšena veća grupa šefova narkokartela i tajkuna. Ali većina istraga tužiteljke Laure Koveši zaustavlja se na granici Srbije. Vučić, međutim, ima problem sa tužilaštvom za organizovani kriminal koje uporno gazi po slučaju Jovanica u dva predmeta. Vučićeva velika propaganda laži optužila je inspektore policijske uprave Beograda, odeljenja za narkotike da su hteli aferom Jovanica da optuže Andreja Vučića i njegovog polubrata. Uprkos činjenici da je viši tužilac Nenad Stefanović požurio da optuži inspektore za zloupotrebu položaja, tužilaštvo za organizovani kriminal je nastavilo da goni Predraga Koluviju, koji se brani sa slobode zaplenivčim do okončanja postupka svu imovinu. Glavni advokat Vučićeve mafije je Vladimir Đukanović. On u kabinet tužioca Stefanovića ulazi kao u krčmu. On je i advokat Dijane Hrkalović. U tužilaštvu za organizovani kriminal Đukanović ulazi samo kao branilac da bi odložio proces optuženima za Jovanicu, Đukanović je zatražio izuzeće tužioca Drecuna i Mladena Nenadića, republičkog tužioca Zagorki Dolovac. U arhivskim fondovima, koji su na sigurnom, nalaze se dokazi o mnogim ubistvima koje je počinio Vučićev kartel. Došlo je vrijeme naplati. Policajci žele i da osvijete svoje kolege koje su zbog istraga platile glavu. Ministarka pravde se nada da će do formiranja nove vlade Srbije od hapšenja spasti VHF predsjednika Višeg suda u Beogradu i tužilac Višeg tužilaštva Nenad Stefanović. Svedoka Vučićevih zločina ima mnogo. Upućeni tvrde da je i ministar Gašić zgađen sa znanjima o nedelima braće Vučić i njegovog kartela. Vučići više ne mogu da računaju na srpsku policiju zato je vulin letos formirao jedinicu za hapšenja sastavljenu od bivših pripadnika jedinice za specijalne operacije poznatije kao crvene beretki po vučićevom odobrenju vulin je formirao jedinicu batinaša koju predvode bivše beretki jedan od njih bio je u Sjedinjenim američkim državama da ubije zaštićenog svedoka de kapetana iz Vojne obaveštajne službe, koji je bio zadužen za Jovanicu, u Sjedinjenim američkim državama je dobio azil. Jednog dana očekuje se njegovo svedočenje. Prošlog mjeseca supruge Vučića i Volina pravile su bahanalije u Parizu. Putovale su sa diplomatskim pasošima u službenu pratnju. Obojicu očekuju sudski procesi. Veljko Belivuk i njegovi saradnici su uz dozvolu tužioca žestoko optužili Vučića i Vulina. Belivuk je potvrdio da je kuću u Ritopeku našao Vulin, ali da se njim nije hteo više da sarađuje jer je narkoman. Takvog čoveka, Vulina, Vučić je postavio za ministra policije, potom i za direktora tajne službe. Belivuk je detaljno, pred tužiocima i pred sudom opisao kako je podmetno oružje u jajincima u šumi da bi Vučić na sva usta optužio srpsku opoziciju da želi da ga ubije. Sve Belivukove izjave su logične, ali ni Vučić ni Vulin do današnjeg dana nisu izvedeni pred sud što ne znači da posle izbora neće. Onima kojima je Vučić punio džepove, evropski komesari, šefovi vlada, ministri, parlamentarci i ambasadori žele da se distanciraju od Aleksandra Vučića i njegovog kartela. Težak udar ovih dana nanosi mu bivši ministar policije i odbrane Nebojša Stefanović. On je u maju 2019. godine primljen u Sjedinjenim državama na najvišem nivou primili su ga direktor FBI-a, DEA, Agencije za sprečavanje pranja novca, ministar unutrašnjih poslova. Stefanović je tvrdo obećao da će sarađivati na hapšenju Vučićevog narkokartela, u kojem je glavnu reč vodio njegov polubrat Andriji. On je to hteo i da sprovede u delo, naložio je da se u policijskoj upravi Novog Sada privede Andrej i njegovi saradnici radi davanja izjave službenicima DEA, ali to tada nije dozvolio tužilac za organizovani kriminal Mladen Nenadić. Nebojša Stefanović je prošlog meseca na turneji po jugu Srbije bivšim stranačkim kolegama Nebojša je prijeneo ono što je čuo u Sjedinjenim državama o zločinima kartela Vučić o količini iznetog novca. Sve je to ostavilo mučan utisak na lokalne ogranke Srpske napredne stranke.